Hvaljen Isus i Marija. Dobrodošli u drugi biblijski tutorial u kojem nastavljamo govoriti o snalaženju u Bibliji. Za sve vas koji niste pogledali prvi, predlažem da pogledate najprije prvi tutorial kako biste bolje razumjeli ovaj, a u svakom slučaju ostanite sa mnom. Želite čitati Bibliju? Divno, to je prvi uvjet. Drugi uvjet je da imate svoju Bibliju za koju se nadam da već sada posjedujete u ovom tiskanom izdanju kako biste se bolje mogli naučiti snalaziti upravo u tom tiskanom izdanju. A treći uvjet je da pratite ove tutoriale koje vam mogu pomoći kako lakše i jednostavnije s razumijevanjem i kvalitetno čitati Sveto pismo. Ostanite sa mnom. U ovim tutorialima koristit ću najčešće korišteni prijevod Svetoga pisma, a to je Zagrebačka Biblija. Vi možete naravno imati svoj prijevod, međutim ovo je onaj koji je najuobičajeniji pa ću zato njega koristiti, pretpostavljajući da ipak većina vas ima ovaj prijevod. Biblija se tijekom godina i uređivala, no o tomu ćemo u sljedećem videu. Prvi prijevod Biblije na latinski jezik učinio je naš sunarodnjak Sveti Jeronim Dalmatinac, kada je preveo Bibliju na latinski jezik, tada poznat većini stanovništva, a taj prijevod naziva se Vulgata. Riječ Biblija znači knjige, biblioteka, što ona zapravo jest, sadrži mnoštvo knjiga. Sastoji se od Staroga i Novoga Zavjeta, stari, kao što sam već rekao, čini oko 2/3 Biblije, a novi oko 1/3. Biblija je pisana u vremenskom trajanju od 2000 godina. 3 su jezika Biblije, to su hebrejski, aramejski i grčki jezik. Stari zavjet pisan je svim ovim trima jezicima, grčkim najmanje, a Novi zavjet je pisan isključivo grčkim, takozvanim koine jezikom, kojega je tada razumio veći dio Rimskoga carstva. Ovo je samo jedan od prijedloga kako čitati Sveto pismo. Da bismo ispravno razumjeli i doživjeli neki biblijski tekst, uvijek je važno imati pred očima kada je nastao, tko ga je pisao i komu je namijenjen. Stari zavjet je zahtjevan za čitanje, ali ne i nemoguć, zato predlažem početi ovim redom. Najprije čitaj knjigu Postanka, koja ipak iziskuje posebno tumačenje, zatim knjiga Izlaska, potom kreni sa knjigom o Jošuji do druge o Makabejcima. S time ćeš zaokružiti jedan povijesni dio koji sadrži relativnu kronologiju. Mudrosnu literaturu kojoj pripadaju i psalmi, kao i proroke, možeš čitati bilo kada, a i mudrosna i proroci će ti pomoći bolje razumjeti povijesne knjige. Kod proroka bih samo istaknuo kako Jeremiju, Tužaljke i Baruha treba čitati zajedno, jer je Baruh bio Jeremin pisar koji je napisao Tužaljke po Jeremijinim uputama. Kod Novog Zavjeta stvari su puno jednostavnije, čitaj jednostavno onim redom kako je u Bibliji: Evanđelje, Djela apostolska, poslanice i knjigu Otkrivenja, s tim da knjiga Otkrivenja ipak zahtjeva posebno tumačenje, a jedan od tutoriala posvetit ćemo upravo njoj. Neki otvaraju Bibliju nasumce i Sveti Franjo je to činio te tako tumačio događaje svoje svakodnevice. Da bi čovjek to činio, mora najprije poznavati Sveto pismo, kao i znati dovoljno o njemu, inače bi to mogao biti čin praznovjerja, zato budimo oprezni. Hvala vam svima na gledanju ovog videa. Ukoliko vam se svidio, podijelite ga i pretplatite se na kanal kako biste dobili obavijesti o novim tutorialima i drugim sadržajima. Bog vas blagoslovio i Gospodin vam dao svoj mir.